Hvala vam na ovakvom doista odličnom odazivu, a možete i sami vidjeti na ovome dijelu da se ima što za vidjeti i danas je Jakuševac zapravo jedino sanirano odlagalište otpada u Republici Hrvatskoj. Na njega smo jako ponosni i došli smo danas ovdje da vam to sve skupa i pokažemo. Samo je odlagalište započelo s radom 1964. godine, a 2004. mi smo ga u potpunosti sanirali te nastavili dovoziti miješani komunalni otpad naših sugrađana sa jasnim ciljem da svake godine zbog sustava odvojenog prikupljanja otpada na Jakuševac odlažemo sve manje i manje miješanog komunalnog otpada, tako da smo recimo prošle godine uspjeli na Jakuševac dovesti 14% otpada manje u odnosu na pretprošlu godinu. Kao što ste vidjeli, mi smo u prostornom planu Grada Zagreba odredili lokaciju za centar za gospodarenje otpadom. Također smo ugovorili projektnu dokumentaciju za izgradnju svih postrojenja. Sve to financira Europska unija, a Europska unija će sasvim sigurno financirati samo najbolju tehnologiju.